Pozivamo sve skupa da danas ovdje ponovno okupljeni pokažemo svoje dostojanstvo, da smo ogledalo naše društvo i države nam Republike Hrvatske, za koje smo se časno, pošteno i dostojanstveno borili, dajući svoju krv, svoje dijelove tijela i na kraju posljednje što nam je ostalo, svoje živote. Posebno mi je zadovoljstvo da danas ovdje na ovom našem okupljanju mogu da pozdravim domaćina ovoga grada, gradonačelnika i našeg suborca i logoraša Željka Sabova. On je tu dole među vama, nije gore na tribini. Pozdravljam i našeg domaćina Vukovarsko-srijemske županije, župana Božu Galića. Isto tako pozdravljam i našeg saborskog zastupnika, našeg suborca i logoraša Peru Vinarića. Ovdje sa nama su i naš ministar hrvatskih branitelja Tomislav Ivić. Nemojmo ovako pozvodati vas na solidarnost i na dostojanstvo. To što ovako neko ima nešto svoje, to ne greši posveta njim. Pored, samo malo. Pored njega ovdje i naš odavde isto ministar, gospodin Petar Čobanković. Pozdravljamo ujedno i ministra unutarnjih poslova Tomislava Karamarka koji je danas ovdje. Potaknuti svim ovim događajima oko progona i napada na dostojanstvo hrvatskih branitelja i zatočenika srpskih koncentracijskih logora. Te uhićenjem našeg suborca Tihomira Purda, koji se nalazi u Bosanskom Jadru i čeka izručenje Republike Srbije. Ovako im postupanje i odnosom prema brojnim braniteljima želi se dokazati da je zločin suprotavljati se neprijatelju, braniti svoj prah, svoje obite, svoju imovinu i svoj grad i svoju domovinu. Želi se dokazati da smo svi mi u ovom našem domovinskom ratu branitelji zločinci, da smo naoružana ulična banda, te da je država stvorena na zločinu. Pa nije tako. Sa druge strane, gledano nije zločin. Razarane cijeloga grada Vukovara, pored Vukovara razarali su i drugi gradovi diljem Republike Hrvatske. Objekat po objekat, temeljito. Nitko ne spominje prekomjerno granatiranje Vukovara, gdje je dnevno na grad spalo na tisuće razornih projektiva raznih kalibara. To nije zločin, naravno. Nije zločin. Ako je Jevnovar i srbočetnici granatiraju divimo stanovništvo, nije zločin ni zarobljavanje, ni mučenje zarobljenika na razne načine, ubijanje istih batinama, streljanjem, klanjem i batanjem u Donav. Ne, to nisu zločini, jer to je dobro djelo koje je provodila Jevnova uz pomoć pobunjenih Srba sa ovih prostora. To ne čite u Saboru, oni ne Stičemo dojam, kako do sada nije priznat agresor na Republiku Hrvatsku, sve se svodi na jednakoj odgovornosti i ne čudi nas što Vojo Stanimirović danas tvrdi da oni nisu započeli rat u Hrvatskoj. Zaboravili oni proteklih godina da su tenkovi ostalog
oklopna vozila, topovi, zrakoplovi i državljani Republike Srbije došli u Ukrajinu sa svojim ratnim strojem i opremom, a mi smo bili prisiljeni granice. Ne želimo da nas sve proganja za ono što nismo časno i pošteno odradili. Želimo i ne molim, nego zahtijevamo da nadležne institucije Republike Hrvatske odrade svoj dio posla u Ustavu i zakon. Okupili smo se ovdje u herojskom Vukovaru da još jednom izrazimo svoje nezadovoljstvo jer evo radom ili bolje reći neradom državnog odvjetništva Republike Hrvatske i Ministarstva pravosuđa Republike Hrvatske. U proteklih 20 godina. Rezultat tog nerada uhićenje naših prijatelja i suboraca Veljka Mladića i Tihomira Purde koji danas čave u srpskim i bosansko-hercegovačkim zadavatima i za koje se molimo dragom Bogu da im da snage da izdrže sve svoje patnje. Zar je do toga moralo doći? Ako se može danas obavijestiti nekoliko branitelja da su na Interpol pjerovicama, to se sigurno moglo i moralo učiniti i prije njihovog uhićenja. Što je za to krije? Državno odvjetništvo nije uspjelo prikupiti dokaze za podizanje optužnice za rušitelje Vukovara za ubojstvo 5000 Vukovaraca koji su ubijeni ili poginuli neselektivnim granatiranjem Vukovara za vrijeme tromjesečne opsade i nekoliko dana nakon okupacije i pada grada u srpske ruke i za to nitko nije odgovarao kao ni za zločin na Velebovcu gdje je mučki ubijeno 700 ljudi. Tko je odgovarao za zločine u Škabrnji, Voćinu? Niti za te zločine nitko još nije odgovarao, a bojim se i bojimo se da li neće. Sjetimo se vremena kada je Vukovar nakon okupacije 1991. godine bio neupitan žrtva srpske agresije. Da bi nakon one sramotne izjave SDSS-ovog čelnika Vojislava Stanimirovića da rat u Vukovaru nisu počeli Srbi, počelo sa izjednačavanjem krivnje za rat što ne smijemo nikako dozvoliti. Nemamo ništa protiv da ova, kao i sve buduće vlade, koaliraju sa predstavnicima srpske nacionalne manjine u SK, ali smo apsolutno protiv toga da vlasti participiraju abolirane kolovođe srpske pobune 1992. godine, gospodin Vojislav Stanimirović, Teljko Čakula, Ratko Gajica, Rade Letkovac, Jovica Juković i drugi, na koje se nije smio primijeniti zakon o oprostu, jer oni nisu zavedeni. Oni su bili idejni začetnici i vođe srpske pobune protiv Republike Hrvatske. I za njih nema abolicije. Gospodo, predsjednici države, sabora i vlade, kao i svi ostali političari, uvijek imajte na umu da je Hrvatska država stvorena na žrtvi hrvatskih branitelja i hrvatskog naroda i predana vama na pladnju, vama na upravljanje neopterećena ogromnim vanjskim dugom. A gdje se danas nalazimo? Gdje ste je vi doveli? Na prošlom prosvjedu, održanom na ovom istom trgu, na ovom istom mjestu, na Trgu Republike Hrvatske, a povodom sramnih presuda za zločin na Ovčari, Radicu Mršiću Šivančevinu, rekli smo, umro je Haag. Duboko se nadamo i vjerujemo da kroz nekoliko godina na ovom mjestu neću morati reći umrlo je Hrvatsko državno odvjetništvo i Hrvatsko pravosuđe, jer to bi značilo da je umrla i Republika Hrvatska. Na kraju, pozdrav svim hrvatskim braniteljima,
sudnicima u Hagu na čelu sa Antom Gotovinom koji očekuju oslobađajuću presudu jer oni operacija Vukovar još uvijek traje. Bitka za Hrvatsku nije gotova. Ovo danas nije početak. Početak je prije 20 godina bio od formiranja famozne Manolićeve komisije i progona branitelja Vukovara, od zarobljavanja naših suboraca, informiranja koncentracijskih logora u Srbiji. Mi danas razgovaramo o posljedicama koje su započete greškama ili nebulozama prije 20 godina. Danas kada govorimo o povlačenju službe za genocid, tko je taj da može na to i pomisliti? Pogledajte svaku grudu hrvatske zemlje, ispunjena je svakim segmentom dokaza genocida koji je srpski nacistički režim izvršio nad hrvatskim narodom. Bilo da je on u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj ili u Vojvodini. Kad nam pričaju za registar, da je registar kriv za ovakvo stanje, lažu! Nek razmijene s kolegama iz Srbije podatke da vidimo tko su branitelji. Nek znaju da Hrvatska nije ničija prčija, gospodo ministre. Ako su naši preci bili guske u magli, ako 90 godina lutanja nije dosta, mi smo generacija koja je stvorila Hrvatsku državu. Izniklo je sjeme i skoči izrasti novi naraštaj koji će znati što radi s tom državom, ma kako ona mala i velika ovog trenutka bila. Nama je dosta lutanja od Budima, Beča, Beograda, zar hoćete ponovno da klečeći idemo u Brisel? Nećemo gosta. Budimo ponosna generacija, jer mi smo taj naraštaj koji se nakon 900 godina borio za svoju vlastitu državu, za svoje vlastite interese i za svoj narod. Dok smo mi ratovali, oni su smišljali sotonizirane zakone da bi pokrali vlastiti narod. Ovo što nam pričaju da ne znaju kakvi uloviti, ko je jamio, nije točno. Po međunarodnom pravu pljačka narodne imovine je ratni zločin. Mi nismo lopovi, mi nismo ratni zločinci, ali lopovima i ratnim zločincima je mjesto u zatvoru, gospodo koji obnašate vlast u Republici Hrvatske. Od Hrvatske ste napravili veliki shopping centar s popustom, sve ste dali za jednu kunu, sram vas bilo. Odgovornost onih koji u zadnjih 20 godina, ne jučer, ne danas, nego u zadnjih 20 godina i jučer i danas, koji su se ogriješili mišlju, riječju, djelom i propustom. Borili smo se za izgradnju snažne Hrvatske, države po mjeri svakog hrvatskog čovjeka, države u kojoj želimo živjeti časno i pošteno. Nije naš sugrađanin
suda u području pravosuđa, kao što neki žele reći. On je dio projekta velikosrpskog nacističkog režima i nastavak rata na ovim prostorima, jer gospodo, u Beogradu nema ništa novog. A i danas se trebamo pitati, kad smo članica NATO-a, gdje je NATO bio 91. i gdje je NATO danas? Gdje je međunarodna zajednica danas, jer pala je i ovdje na ispitu, pada ponovno i u slučaju Tihomira Purde. Tomu i poručujemo i svima njima koji obnašaju vlast. Gospodo, prije 5 godina posjetili su nas biskupi, ostavili su jednu snažnu poruku. I ja vas molim da se toga držimo i neka to bude poruka i za ovog skupa. U onom trenutku kada bezbožnička ideologija u rukama komunističkih vlastodržaca i srpskih osvajača u svome djelovanju izbrisala strah pred Bogom, započeo je živjeti skoro pred smrti, na čijem kraju zlo pokušava zamijeniti napadača i žrtvu. Gospodo iz vlasti, zapamtite to. Da je teško prepoznati da netko želi podijeliti krvave, pognuti im glave i obesjeniti im ponos. Ne smijemo dopustiti da časna obrana hrvatske domovine izgubi odliku ponosa. Thank you.